se dragi gradonačelnici, načelnici, općinsko-gradonačelničko-senjske županije, pročelnici, predstavnici medija. Svima vam u stvari želim još jednom dobrodošlicu u Ličko-senjsku županiju kada obilježavamo u stvari i 200 godina od rođenja Ante Starčevića i u 25. jubilarnu jesen u Lici. Gledajući u stvari tu manifestaciju, tu prezentiramo naše tradicionalne običaje i kulturu Like. Da se čujemo dobro. Drago mi je da smo danas ovdje, možda saborsku zastupnicu, da možda predsjednika vlade, prije svega i potpredsjednicu i dragog domaćina župana, kao i gradonačelnika Gospića, i stoga se ovdje gradonačelnike i načelnike koji su danas tu. Drago mi je da smo danas ovdje baš u sklopu obilježavanja i poznate manifestacije Jesen u Lici i da je program regionalnog razvoja fondova Europske unije na neki način najbolje način obilježavamo sa ovim programom koji se pripremao evo već neko vrijeme, rekao bih kroz prošlu godinu kada je začeta ta inicijativa suprotno programu vlade da se realizira ovaj jedan poseban program i danas smo evo tu uz prisustvo predsjednika vlade. Pozdravljam, drago mi je da sam danas ovdje u Gospiću. Pa jedan od ciljeva ove vlade jeste ravnomjerni regionalni razvoj i upravo na tom tragu ova vlada i radi. Drago mi je danas što će se podijeliti 17 ugovora za područje Like. Isto tako mi je bilo drago vidjeti da su dodjeljivali ugovori za Dalmatinsku zagoru i ova vlada zapravo želi razviti svaki kraj naše zemlje. Hvala vam lijepa, poštovane dame i gospodo, poštovane potpredsjednice, glavne ministre, poštovane saborske zastupnice, župane, načelniče, gradonačelnici i načelnici, ali meni je veliko zadovoljstvo da smo ponovno u Gospiću, ne znam već koji put, imam dojam da smo ovdje svaka dva, tri mjeseca, žao mi što nisam bio jučer u otvaranju 25. jeseni u Lici, ali možda nije ni loše, ovako smo fokus na Liku zadržali preko vikenda do izbora za mis koji je bio ovo je sjajan projekt, projekt ravnomjernog regionalnog razvoja i fokus naš na Dalmatinsku zagoru, na Liku, na Gorski kotar, na Banovinu, po uzoru na sjajan uspjeh projekta Slavonija, na sve što radimo kroz projekt Sjever. Na ovaj način željeli smo kao vlada iz nacionalnih sredstava dati akcent na ona područja Hrvatske koja je potrebna dodatna pomoć i dodatna podrška u financiranju važnih projekata. Zato gledajući ove projekte koji se u ovom konkretnom slučaju odnose na škole, tržnice, poduzetničke centre, komunalno javnu i društvenu infrastrukturu, odmah se vidi da država u biti nadomješta onaj dio financijskih sredstava koji bi trebali reći na ovdje teško i vlastiti prihoda privatno. Gospićanke i gospićani, Ličanke i Ličani, naravno svi posjetitelji ove zaista sada već lijepe tradicije 25. jesen u Lici, poštovani župane Petri, poštovani gradonačelnik Starčević, ostali gradonačelnici i načelnici, brojni izlagači, čuo sam se jutro sa potpredsjednikom Medvedom koji je bio oduševljen jučerašnjim otvaranjem i nazočnošću najvećeg broja ljudi do sada i najviše izlagača, čak 400, kao i prva ovogodišnja manifestacija koja je oplemenila ovaj program, a to je Lika Fest i čestitam vam na tome. Treba svakako... Vjerujem što ste u Liku već počeli, da je malo ovo lokalno, 25. jesen u Liku, u Pisanicu i...